Dubrovački gradonačelnik još 2017. najavio je gradnju 120 POS stanova. POS stanovi u Solitudu nisu ni krenuli s gradnjom, a oni u Mokošici nikako na zelenu granu. Još 2018. u Mokošici je položen kamen temeljac za 108 stanova. Njih 65 namijenjeno je braniteljima, 43 mladim obiteljima, a sve financira kreditno zaduženje grada i Ministarstvo branitelja. Dakle, ono što je važno za reći, sami kriteriji će biti poznati u siječnju iduće godine. Mi radimo na njima, ne želimo pogriješiti. Rok izgradnje bio je 15 mjeseci, a do kraja gradnje prošlo je više od 30, bez objašnjenja zašto sve kasni i zašto nisu usvojeni kriteriji. Prema osnovnoj ideji stanogradnje, stanari bi plaćali mjesečni najam, a nakon 10 godina stanove bi mogli otkupiti. Kasnila je gradnja stanova, a kasnili su i kriteriji. Ono što naravno možemo istaknuti je da ćemo do kraja godine riješiti pitanje i samog natječaja. Što se tiče kriterija, oni bi trebali biti poznati početkom ožujka, dakle u prvom tjednu ožujka očekujemo da će grad Dubrovnik izbaciti na javno savjetovanje dva dokumenta. I na natječaj i na kriterije čekalo se puno duže. U međuvremenu Franković je tvrdio da imaju suglasnosti svih potrebnih institucija, no točka o dodjeli stanova povučena je s dnevnog reda 2020. a potom i 2021. dok su najviše bure izazvali upravo kriteriji. Prolaze mjeseci, a u međuvremenu padaju i prozivke. Treba prvenstveno odgovornost preispitati voditeljice same tima, a ona se zove gospođa Ivana Brnin, je li? Dok i dalje nema kriterija za dodjelu stanova mladim obiteljima, u rujnu prošle godine branitelji konačno ulaze u stanove. Cilj je da gradsko vijeće sredina listopad donese odluku konačnu vezanu za stanove i onda idemo u natječaj. No točka o dodjeli stanova mladim obiteljima tada se ipak nije našla na gradskom vijeću. Tek u prosincu prošle godine na dnevni red stigla je rasprava o kriterijima za dodjelu stanova. Kriteriji su se mijenjali svako malo. Brojne mlade obitelji upozoravale su kako nisu realni, pa se postavljalo i pitanje kome se pogoduje. Odgovorno tvrdi da se nikome ništa ne namješta. Ako ponekome nešto krojiš, naopako bi bilo da mu ne valja. A javno, pošteno i transparentno trebalo je biti i otvaranje prijava za POS stanove. Ono što su građani dobili je snimka otvaranja ponuda iz jednog kuta, a potom i fijasko. Od 153 zahtjeva utvrđeno je kako je 17 podnositelja zahtjeva predalo pravovremenu, potpunu i ispravnu dokumentaciju. Tako je u dugo najavljivane stanove ušlo samo 17 obitelji, a grad naknadno nije nikome uvažio žalbe. Tako mjesecima ostalih 26 stanova zjapi prazno, a iz grada javljaju kako će od 15. rujna ove godine raspisati novi javni poziv. Živi bili pa vidjeli.